Božićni specijal In Medias Res snimamo u prostorijama Banjalučke biskupije gdje nas srdačno dočekuje Banjalučki biskup Monsignor dr. Franjo Komarica. Osim uprave Banjalučke biskupije koja mu je povjerena sada već davne 1989. godine, Monsignor Komarica obnašao je niz dužnosti u biskupskim konferencijama, najprije Jugoslavije, a potom Bosne i Hercegovine. Uz sve svoje profesorske i biskupske obaveze, biskup Komarica pronalazi dovoljno vremena i za pisanje, te redovno objavljuje stručne radove iz područja liturgijske znanosti, ljudskih prava i crkvene muzike. U razgovoru za religijski program BHT-a sa neskrivenim nadahnućem govori o bogatoj simbolici Božića, prisjeća se skromnih, ali toplinom ispunjenih Božića svog djetinjstva, te promišlja višedecenijski pastoral kao i nasljeđe koje će ostaviti svom nasljedniku na mjestu biskupa Banjalučke biskupije. Monsignore Komarica, iznimna nam je čast i zadovoljstvo što ste upravo vi gost posebnog izdanja dijaloške emisije In Medias Res, ali i što smo mi vaši gosti ovdje u Banjalučkoj biskupiji. I prije svega čestit Božić. Hvala Bogu i hvala vama. Ja sam doista od srca vam zahvaljujem radostan i hvala vam za čestitke, hvala vam za vaš dolazak u moj rodni grad, gdje sam ja evo i rođen, gdje su moji preci već 300 godina. I da se vi zanimate i za mene, odnosno za nas ovdje u Banja Luci, to govori o vašoj plemenitosti, vašoj širini. Mi pripadamo istoj obitelji, ne samo ovdje u ovoj zemlji, nego obitelj koja se zove čovječanstvo i dobro je da se susrećimo međusobno, da se upoznajemo, da razgovaramo međusobno, da dijelimo zajedno evo i ovakve radosne trenutke kao što je svetkovina, najradosnija svetkovina kršćanstva, Božić. Pa vam od srca zahvaljujem da ste upravo evo, ovim povodom ovdje među nama u Banja Luci. I ja se naravno pridružujem čestitkama za ovaj veliki blagdan koji je ujedno i direktan povod našeg susreta danas ovdje u Banja Luci. Kuriozitet iz vaše biografije je da ste vi odrastali u obitelji gdje vas je bilo čak 10 braće i sestara. Pa ako bismo se mogli prisjetiti, odnosno ako biste nam vi mogli dati vaša prva sjećanja na Božića u tako mnogobrojnoj porodici, pretpostavljam da je uvijek bilo veselo, razdragano, glasno. Iskreno vam moram reći da se radujem što postavljate takva pitanja. Vidi se da imate osjećaja za druge i drugačije i da imate osjećaja za prave vrijednosti. A zapravo najvažnija, najveća vrijednost na zemlji čovjek, ljudski život, gdje ima ljudi, gdje ima djece, gdje ima otvorenosti za život, to je uvijek pozitiva. Zahvaljujem Bogu da sam ja evo, iz takve jedne obitelji. Zahvaljujem dobrom Bogu koji mi je dao takve roditelje. Nismo samo mi bili u tome kraju, to je periferija, severna periferija Banja Luke. Mm-hmm. Tamo je bilo oko nas još drugi onog katoličke obitelji sa više djece. I to je bio sastavni dio tadašnjeg načina življenja i u takvom jednom ozračju se sigurno čovjek kompletnije osobno sam razvija jer mora biti otvoren prema drugima i drugačijima. Mora uvažavati braće i sestre i onda i dobivati također uči se jer to je dragocjenoj socijalizaciji što je nažalost danas evo, sve veća potražnja na tržištu evo, života oko nas. Mi smo odgajani i vjernički, odgajali smo u altruizmu, dakle, budemo jedni za druge, stariji su pomagali mlađima, završavali smo neko zanate, neko škole, stariji su uvijek i radi, pomagali nama mlađima da se školujemo. A i što se tiče i vjerskog života, kao katolici, radite su bili katolici, mi smo u cijelom tom kraju je bio uglavnom katolički živalj. Pripadali smo u velikoj župi Petrićevac, gdje je već skoro 150 godina i samostan Franjevački.
I bili smo dobro poučavani, naši roditelji i mi također, od svećenika, da se zna da postoji Bog, da se Boga treba vjerovati, da se Bogu treba moliti. Službeni je tadašnji ambijenat bio nevjerski, odnosno areligiozni ili antivjerski, može se reći. Ali mi smo u školi učili drugu priču, a kod kuće roditelj kaže vi morate učiti u školi za školu, a kod kuće ovo je naš ambijent, ovo je naše ja, naša karakteristika. Tako da smo i svakodnevno zajednički molili. Nedeljom smo išli na svetu misu koja je 4-5 km pješice, neko smo imali bicikli pa smo išli biciklom, tada nije baš bilo autobusa još ovi gradski i tako. Tako da je to bilo vrlo lijepo odrastanje, lijepo jedno prirodno odrastanje u komšiluku, jednom zdravom komšiluku sa drugom djecom. Bilo je to igranje lopte, bilo je tuče, bilo je išlo zajedno u školu, pješice 100 km ovamo u centra Banja Luke. Ali Božiću smo se svi posebno radovali. Radovali smo se i radi te jedne duhovne, lijepe atmosfere koja je prožimala i samo iščekivanje, taj badnji dan uoči Božića i sam Božić. Iako smo na Božić išli u školu, tata je radio na željezi pa morao ići na posao. Ali se znao da je Božić je Božić. To je jedinstveno, nismo se toliko fokusirali, niti se imalo. Nas je bilo puno, mi smo siromašna obitelji. Pa nije bilo nekih posebnih božićnih darova, kako se to kaže, sad će djeca dobiti, ako smo dobili zamotanu jabuku ili orah, i to je već bio dar, ili mala ona bombona u ono zamotanom folije, to je bilo radost na boru. Ali mi smo se radovali i to je zajedničkoj božićnoj večeri, posljedna večera je bila je onda gibanjica posebno jedno jelo. I onda je posebna dragost za nas djecu bila da je otac je donosio slamu u zajedničku prostoriju. Slamu, on uspomena na jaslice, na rođenje Isusova i tako. I to je za nas bilo spavati na slami. Osim u krevetu, to se moralo spavati tih božićnih dana. Mi smo kao djeca jedni pored drugih spavali. To je, pjevali smo čitavo večer, naravno smo molili se Bogu i pjevali. I pričali, evo, dakle, zgode tata i mama pričali su iz njihovog djetinjstva, a onda smo išli, redovito, na misu Zornicu, nije bila ponoćka, je bila ovdje u katedrali i kod caca trapista, a mi smo na Petrićevce imali Zornica, takozvana Zornica. To nije bila ova Zornica kroz cijeli advent, nego to su bila tri mise, jedna za drugom, u pola pet u noć mi smo pošli oko pola četiri, tri, iza tri sata bi se čula pjesma mladića i djevojaka iz okolnih tamo sela, oko nas. Išli smo onda pjevajući na uranak, odnosno nije to uranak, to je bila zvornica. I onda je to bila krcata crkva, izvan crkve je bilo, tada se puno pjevalo lijepi pjesama božićni. To je ispunjalo nas jednom radošću duhovnom, jednom duhovnim elemom, da je to držalo čovjeka ne samo taj dan, nego je sve rane, nego evo cijele godine. To je bio sastavni dio evo našeg, ja bih rekao, i ljudskog i vjerničkog identiteta. I naravski ono što dijete primi u djetinjstvu u svome od roditelja, to pamti cijeli život više ili manje. I to je ta dragocena konstruktivna tradicija od roditelja na djecu da se prenosi, djeca opet prenosi na svoju djecu. I to ja sam puno puta doživio. To u bilom svijetu, sada kad sam došao na puno mjesta kod naših prognanih katolika, banjalučana, kako nisu zaboravili sve te svoje dragocene lijepe tradicije vjerničke i u tuđem svijetu koji je sasvim drugačiji, mnogo čemu obojen, ali oni drže onu srčiku, kako se to kaže, svog identiteta. Ja bih rekao dobra japija. Kod dobre japije ti uvijek možeš očekivati i dobar predmet možeš izraditi. Dakle, ta duhovna dimenzija je vrlo, vrlo, ja bih rekao, važna za čovjeka, za afirmaciju njegovog integriteta, njegovog bića kao bogolikog bića, kako mi to kažemo, vjernici, odnosno kršćanstvo, inače vjernici. Ili smo
Evo, i stvoreni od iz ljubavi, nismo slučajni, nego smo stvoreni iz ljubavi i zato je Božić za nas evo, i izvor i života i ljubavi i radosti i optimizma i dakako i zadaće da budemo vjerodostojni. Ako slavimo Božić, znamo šta znači slaviti Božić. Čemu nas Božić uči zapravo i uvijek iznova podsjeća? Pa, mi kršćani, nekako znamo šta je Božić i da je Božić presudan za budućnost cijelog čovječanstva, ali Božić nije samo za kršćane. Najsudbonosniji dan, sudbonosniji događaj, ne samo dan, događaj, nego za sve ljude. Za sve ljude mi vjerujemo da nismo plod slučaja, da nismo slučajno na zemlji, da nismo slučajno ne postojimo, nego da smo kapljica koja se nalazi u jednoj rijeci koja se zove čovječanstvo, ali ona, ta kapljica je istekla iz jednog izvora života. Mi ga evo, nazivamo Bogom, odnosno nismo mi izmislili Boga, nego Bog se sam objavio čovjeku. Tako nas evo, uči ne samo tradicija kršćanstva, nego i sve monoteističke religije govore o čovjeku kao stvorenju Božjem, da čovjek ima svoga stvoritelja i da je taj stvoritelj odlučio svoje stvorenje usrećiti ne samo vremenito ovdje na zemlji, dajući mu evo, sve na raspolaganje što je stvorio za njega i zbog njega, nego kroz svu vječnost i to mu je obećao davni dana, kako se to kaže, to evo, nalazimo u Starom Zavjetu, u knjigama Starog Zavjeta, odnosno i u životu evo, izabranog naroda Staroga Zavjeta, i obećao doći će puno vremena da on ulazi sam definitivno u povijest čovječanstva i pokazuje zapravo Božić evo, koliko je Bogu stalo do čovjeka, koliko je u Božjim očima čovjek vrijedan. Da je to kruna njegovog stvaranja na zemlji, da je sve stvorio čovjeka evo, da upravlja s tim odgovorno sve što je stvorio i da u ime svega stvorenja prihvaća Boga stvoritelja i da samog sebe i svoj rod, ljudski rod, usmjerava ispravno kroz vrijeme prema vječnosti za koju smo stvoreni. Dakle, ako mi kažemo da je Bog izvor života, da je Bog ljubav, da je Bog milosrđe, da je Bog dobrota, onda znači da smo mi u posjedu i ljubavi i dobrote i kadrosti, ako je Bog pomirio, dakle, počeo voditi dijalog sa svojim stvorenjem, pomirio sebe s nama, koji smo, evo, tek samokolnosti, kako nas to uči Božja mudrost, okrenuli njemu leđa, htijući da budemo njemu izjednačeni, pa smo onda vidjeli svoju bijedu, ne možeš dalje čovječe. Onda to povlači za sebe konsekvence da i mi budemo evo, okrenuti trajno prema onome što i mi posjedimo u sebi, a to je ta konstruktivnost. To je ta, kako mi to kažemo, bogolikost. Mi smo kadri. Mi imamo već u svome biću kadrost da budemo konstruktivci, da budemo graditelji, da budemo pozitivni, da budemo široki, da budemo milostrni, da budemo sretni, da budemo istinski mirotvorci, da živimo u slozi, u miru sa samim sobom, sa svojim bližnjima, odnosno sa onim koji nas je stvorio i koji nas poučava kakvi trebamo biti. Drugim riječima, kako je to rekao jedan veliki teologa današnjice, utjelovljenje Sina Božjega, Isusa Krista, i njegov život kao povijesne osobe na zemlji kroz 33 godine, kako nam to tumače relevantni izvori, je zapravo pokazatelj da u jednom djeliću vremena
ljudske povijesti, je Bog sam svojim primjerom pokazao kako treba izgledati čovjek da se njemu sviđa. Po njegovom fazonu, po njegovoj mustri. Kako je on zamislio čovjeka, to se pokazao je on to u osobi Isusa Krista. I to je ono frapirajuće i teško prihvatiti za nas ljude. Kakav je to Bog koji se rađa u štali? A umire na križu. I koji nije ni na kakvom carskom rimskom dvoru odrastao da bude tamo rimski car ili barem perzijski car ili kralj, ili ne znam, vladar i faraon, nego sluga slugu. Evo, dakle, nije mu teško bilo ni da sa najbjednijim, najjadnijim, najodbačenijim, najprezrenijim da se udruži i da pokaže da Bog ima srce za svakog čovjeka, ama baš za svakog čovjeka. Da nijedan najbjedniji čovjek na zemlji ne mora sebe smatrati izgubljenim, da ga i Bog zaboravio. To je ta veličina Božića. I ko to shvati, ko to prihvati, dakako mora prihvatiti sve konsekvence iza toga. I da nije Božić samo jedan dan, nego Božić je svaki dan, u godini dana, odnosno cijelog svog života. To je razlog za optimizam, za radost, za konstruktivnost, za izlazak iz sebe i davanje drugim. Htio sam samo napomenuti, gledaoci imaju priliku vidjeti ove lijepe jaslice koje su ovdje pred nama. To smo dužni spomenuti onima koji nas prate putem radijskog programa, nisu u prilici to da vide. Ja sam još uvijek pod dojmom vaših dirljivih sjećanja na prve Božiće koje ste provodili sa vašom porodicom. Jer bez bilo kakve sumnje oni utjelovljuju upravo tu iskonsku radost i suštinu blagdana. Ipak smatrate li danas da je komercijalizacija svih blagdana, Božića također, nanijela ozbiljnu štetu poimanju suštine ove svetkovine? Pa može se tako reći, ali ne bi ja to tako gledao. Ja sam davno doživio, 86. godine, kad sam prvi put bio u Americi, američki ambijent. Mm-hmm. On je meni djelovao kao ona perlonska košulja, vi ste mladi, pa ne znate, perlon i najlon. Dakle, nije to ono pravo. To je sve neka, evo, nije bolf roba, kako se to kaže, nije. Ali nije to. Pa i ova komercijalizacija i ovaj kič, ovaj sjaj, i ovo je sve. Pa i to je čežnja za, ja bih rekao, za onim pravim, onim bitnim sadržajem Božića. Bilo je u prošlosti raznoraznih drugih sadržaja Božića. Vjerojatno ste i vi učili u vrijeme prosvjetiteljstva, dakle prije 200 godina. Tada je naređeno bilo svećenicima, katoličkim svećenicima. Car naredio. Na Božić moraš propovijedati kako se uređuje đubrenik oko štale. Jer, kaže se tamo, Biblija kaže da je u društvu, kada se Isus rodio u jaslama, u Nazaretskoj štalici, da je bio voj magarac u društvu. To je bilo prvo društvo Isusa. Zato treba domaći znati kako treba uređivati staju za ovce, za krave, za ništa od Isusa, ništa od Božje ljubavi, ništa od svega toga. Mm. Šta ćete na to reći? Dakle, ovo je sada pokušaj ove ponude koju inače danas čovjek nudi čovjeku, ovo zemaljština, samo jednodimensionalnost čovjeka, to je materializacija, da se ponudi to da osjeća. Pa mi se sjećamo da prije 10 godina u Banja Luka je bila mračna na katolički Božić. Banja Luka, moj rodni kraj. A pa da gotovo prije rata, odnosno vrijeme komunizma, nije smio osjetiti. A onda tek za Novu godinu se kitio grad. A ljudi se radovali tom kićenju grada. Malo više svjetla, malo više optimizma, malo više. Hvala Bogu da smo danas doživjeli da je moj rodni grad, Banja Luka, da liči na gradove Evrope. Ali daleko je važnije, daleko je vrijednije imati, ja bih rekao, svjetlo u sebi, u svome srcu, u svojoj duši, u svojoj nutriniju, u
u svome poimanju uopće stvarnosti vlastite i svoga životnog ambijenta. Da nije mrak taj koji treba vladati svijet, nego treba paliti svjetlo. Treba paliti svjetlo. Svjetlo vjere, svjetlo nade, svjetlo ljubavi, svjetlo empatije. A ne možeš dati ako nemaš, kaže niko. Niko ne može dati ono što nema. Stara poslovica. Prema tome, istinski vjerujući ljudi, oni će sačuvati bit Božića unatoč komercijalizacije. Oni će prihvatiti to, ali sve imati svoje. Ja se sjećam, bio sam nekad znanu, prije 50 godina na studiju u Avani, i bio sam, našao sam se u jednorobnoj kući, pred Božić. I mama vodi malo dijete da kupi jedan dar nekome djetetu tamo za Božić, pa će poslati. I sad dijete bira dar koji će ona kupiti. Mama uči dijete kako će i ono biti otvoreno za potrebu nekoga drugoga djeteta koje ona ima igrački koliko hoćeš. Ali neće, evo, za Božić, ja ću tebi kupiti ovo, ali hoćeš ti dati? Hoću mama. Evo, to je Božić. To je Božić. Dakle, otvaranje čovjeka za drugoga pored sebe. A to je Bog uradio. Bog je iz vječnosti, Bog je potpuno drugačiji i premostio on prvi jaz, došao čovjek, ušao u vrijeme. Ušao, evo, u naše tijelo. To što je neshvatljivo, nezamislivo, to je tajna, ostaje tajna. Da, kako za nas kršćani, za ljudski razum ostaje tajna. A Bog je toliko velik da je mogao postati toliko malen. Da, pa mi to neću spominjati, evo, koronu, nedavno, dakle, jednu pošast čudnovatu da je čovjek pamet sa svojoj pameći stao pred tu tako jednu tajnu. Šta je sad to? Jedan nevidljivi nekakav virus ugrožava čovjeka. Čovječe, pa pitaj se, tko si ti zapravo? Tko si ti? Ako tebe obara taj jedan mali virus, pa daj, upoznaj svoje dostojanstvo. Bog ti je dao pečat, ti ne umireš. Definitivno ti nestaješ, definitivno kad prelaziš iz ovoga svijeta u vječnost i srećaš tamo odakle si pošao, odakle je tvoj izvor. Dakle, Božić je, ako išta ima usrećujuće za čovječanstvo, to je događaj Božića. Definitivni zaokret, dakle, povijest ljudskog roda. Dakle, kršćanstvo, kako znamo, nije nekim dekretom nastalo nekoga cara, vladara, niti filozofa nekoga koji je napisao deklaraciju nekog, nego utjelovljenjem vječne Božje riječi, kako to kaže Biblija. To je, evo, kako je nas on sam predstavio, da je on i Otac su jedno. Otac, Sin i Duh Sveti. Ta Bog u tri osobe. Tako se, evo, predstavlja Bog u ovoj eri ljudskog roda, bilo prije 2000 godina, puno drugih, još stoljeća i milenija, ali mi smo ti sretnici da živimo nakon prvog Božića, to jest Betlehemskog Božića. I sve drugo što se radi u ime Božića, a ne sliči Betlehemskom Božiću, je zapravo surogat. Opasnost je da odvuče nekoga koji čezne evo, za onim pravim suštinom. Suštinom da i on osjeti ipak je oko Božića nešto drugo. Ja znam koliko puta, još prije rata kad sam bio ovdje biskup, koliko su naši komšija i sada dolaze koji nisu katolici na ponoć, recimo. I oni se osjećaju ugodno tu, osjećaju se ugodno. I osjećaju se pozvani da ne budu kakvi, da ne puše u crkvi, da ne pričaju, ne gunđaju, ne pregovaraju, ne znam ovo, ne znam ovo. Nego zna se da je to neko posebno ozračje. I koliko puta smo mi pričali, ne zaboravljamo mi kao djeca da smo išli na ponoć, na Božić. Božić je Božić. Za vjerujućega i nevjerujućega. Onoga koji kaže da sebe nema nevjerujućega, kako znamo. Evo, to je ono što bismo trebali znati cijeniti u našoj sredini, u Banja Luci, u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini, a i u Evropi. I ne dozvoliti da nam ukradu Božić. Da nam ukradu Božić. Ima jedna ona zgodna, jedna istinita
došla je obitelj, jedna, druga, treća, pred jedne jasnice da vam. I sad ima puno tih figura ovdje. Mm-hmm. Dakle, i dijete malo gleda i sad svi se dive kako su krasne figure. I sad dijete je povikala, jedna curica vikala, mama, tata, pa ukrali su Isusa, nema Isusa. Nema Isusa u jaslama. A tako što onda primijeti da nema Isusa. Sve ostalo ima, a nisu primijetili. Evo, to ne bismo smjeli i od današnjeg Božića ukrasti Isusa. Nikako. Ako želimo sami sebi istinsku sreću, radost, zadovoljstvo, odnosno ako želimo biti vjerodostojni, tako rekao, ne lažovi sebi, ni svojoj djeci, ni svojim komšijama. Nadajmo se da nećemo. Vratit ćemo se na još neke crtice iz vaše biografije. Vi ste ovdje u Banja Luci rezidencijalni biskup još od 1989. godine. Što vi pamtite dugo, ajme. Rođeni smo još bili tada. Da. Koliko se biskupija koju ste tada preuzeli razlikuje od biskupije koju ćete evo sada uskoro dati i povjeriti nekome drugome na čuvanje? A šta bih rekao, svako vrijeme donosi promjene i kad čovjek gleda u prošlost katoličke crkve na ovim prostorima, bilo je također veliki turbulencija, bilo je puno katolika nekada, pa onda su nestali ti katolici, došla su nevremena, pa je onda evo, katolik morao nestati. Pa sam ponovno obratio, također sam evo, doživio ja, moja generacija, evo, nešto vrlo čudnovato, ja bih rekao ljudskim žargonom, našim ljudskim razmišljanjem, nešto vrlo sramotno, jednu veliku smo ljagu navukli na sebe moja generacija, ljudi ovoga grada, ove zemlje, ovoga kontinenta, da je čovjek pogazio čovjeka, da je pogazio sebe, da je pogazio ono što Božić čini Božićem, a to je afirmaciju čovjeka. Da je čovjek zaveden od zloduha, od protivnika Božjega, čovjeka uvjerio budi ti Bog, budi ti gospodar čovjeka i odlučuju ti hoće li on živjeti tako i tako i gdje će on živjeti kada tako. Tako da je jako puno mojih suvremenika, mojih sugrađana i dakako i među njima i članova moje biskupije ostalo bespravno, bez temeljni ljudskih nekih prava, među kojima je pravo na vlastiti identitet. Znači pravo na sebe, na svoj život. Čovjeka možete likvidirati kad ga fizički likvidirate. A možete ga likvidirati kad mu odumnite pravo na njegov izvor, izvor njegovog života na rodnom mjestu. Evo, to je učinio moj sugrađanin, moj suvremenik, građanin ove zemlje i ove Europe. Moderni čovjek u ime koga? U ime čovjeka, ne u ime Boga. Bog je čovjek, Bog pozvao čovjeka Banja Lučana da od ove zemlje Banja Lučke ga je napravio. Mi svi kažemo da smo mi svi Adami. Dakle, zemljana stvorenja, od zemlje, od koje zemlje? Od rodnog mjesta zemlje. I zato svaki normalni čovjek ima posebno istančan i urođen osjećaj prema rodnom kraju svome. I kad ostari, ja sam toliko naše ljude po svim kontinentima susretao koji su davno otišli, koji sanjaju da se vrate nazad u svoj rodni kraj, da ostaje barem tamo kosti. To je jače od čovjeka. Nema to veze ni sa katolikom, ni sa Hrvatom, ni sa Bosancem, ni sa Hercegovcem, ni Srbinom, ni Bošnjakom, nego sa čovjekom. Tako da se dogodilo i ovdje kod nas nešto što su ovozemaljski bogovi na nekim drugim mjestima odlučili, a domaći izvođači radova to na veliku svoju sramotu uradili. Istjerali su bez ikakvog razloga ljude iz njihovih gnijezda, prirodnih gnjeza iz njihovih djedovina, njihovih očevina, iz njihovog rodnog mjesta, njihovih župa. Velika većina, dakle, mojih župa je zapravo ostala ostataka ovdje.
Ja sam zahvalan Bogu da ima još uvijek barem jedan koji kaže Oče naš, smiluj se Bože i meni i ovima oko mene. Ali nema pusta, nam je inače zemlja postala, kako sami znate, da je barem došao Kinez, Arapi, Afrikanac, pa se naselio u prazna sela Posavine, krajine ovdje, Bosne. Mislite li da je to iole popravljiva situacija? Da kada je u pitanju, sad već to zaista nalikuje na egzodus Bosanaca i Hercegovaca, negdje drugo, da se stvari mogu pokrenuti i preusmiriti u drugom pravcu? Kako zadržati ljude i vjernike? Ja sam radostan osobno, gdje sam susreo mnoge naše ljude, konkretno moje kondijecezance, kako se to kaže, članovi moje biskupije od Hrvatske do Slovenije, do evropskih zemalja, do Kanade, Amerike, da su oni se tamo pokazali kao ljudi. Vrijedni, pouzdani, nikakve probleme ne prave, ali su posebno kao katolici prepoznatljivi. To su mi govorili mnogi biskupi, mnogi svećenici, ti iz drugih zemalja. Mi smo radosni da su došli vaši katolici među nas. Oni su svojevrsni podstrekači nas koji smo se malo umorili, koji smo malo zaspali. Dakle, ko valja, valja svakde. I u Banja Luci valja, i u Sarajevu, i u Bosni, ali valja i na drugim mjestima. To je jedno. Drugo, i ljudi je tako, svaki ima pravo odlučiti da ja neću više biti u Banja Luci, ja odo neko drugo mjesto. Nema tamo pravo doći, pa isti ja drugog čovjeka iz njegove kuće, iz njegovog sela, iz njegovog mjesta, pa sad naseliti tamo. Nema to pravo. Ali nekom oduzeti pravo na njegov korijen, to je zlodjelo. I po Božjem zakonu, a i po međunarodnim dogovorima, deklaracijama. I zato je u ovom našem konkretnom slučaju čovjek kriv. Nije, Bog je to pripustio, ali pripustio je evo, i nama ljudima dao nam je fatalnu Ahilovu petu, to jest slobodu našeg odlučivanja. Da se možemo odlučiti protiv njega i protiv njegove nakane sa čovjekom. I evo, moja generacija. Moji suvremenici su se konkretno u ovom slučaju, odlučili da boguju. Ja jesam čuo čovjeka na moje uši, ali ne u Banju Luci, niti u Bosni, na nekom drugom mjestu, koji mi je rekao, upamtite biskupe, ja sam gospodin Bog vaš. I bit ću nekako kako ja kažem. Ja sam kod vas naredio rat i bio je rat. Sad sam naredio mir, ima da šutite. Dakle, to sam ja osobno čuo. To je mene rečeno u lice. Dakako da sam ja njim rekao, ekscelencijo, prostite, vi sve znate o mene, vi znate da sam ja čovjek vjernik, da ja znam koga Boga vjerujem, niste vi moj Bog. I ne smijete se tako ponašati. Neka vam se smiluje Bogu koga ja vjerujem. Nekam prosvjeti pamet da se ne ponašate tako. Vi ste samo čovjek. O onome prvom ne možemo razgovarati, nekom se Bog smiluje nakon tolike tragedije u mojoj zemlji. Ali o drugom moramo razgovarati. Ima mire i u groblju. A mi još nismo mrtvi, mi nismo još u grobovima. Ima mire i među robovima. A mi ne želimo biti robovi. Mi, vjerujući ljudi, smo oslobođeni. Nas je Bog oslobodio. Da ne robujemo nikome, nego da budemo njegovi prijatelji, njegovi suradnici u izgradnji boljeg svijeta. Evo, tako nisko može pasti čovjek, to nije bilo kakav primitivac. To je bio predstavnik vrlo utjecajne svjetske sile. To je za mene problem. Nije što se događa sa Banja Lukom i sa Banja Lučanima i sa katolicima Banja Lučke biskupije. I sa ljudima i Bosni. Mi smo vrlo maleni. Maleni, vrlo maleni u tome konglomeratu ozemaljskih vrlo uskog grupnih interesa. Geopolitika. Kuda ide Evropa, kuda ide svijet? To je temeljno pitanje i nas ovdje, mali ljudi, takozvani u jednom malom ambijentu. I možemo i trebamo to pitati od ove naše zemlje do drugih centara takozvani moći. Jer nas je Bog obdario i razumom i znanjem određenim, ali i karakterom, da znamo razlika dobro od zla, pravdu, nepravde i da onda se da nam snagu,
da se zalažemo za istinu, za pravdu, za ravnopravnost, za dostojanstvo čovjeka, neupitno čovjeka i crnca i bijelca, jer mi vjerujemo u Boga koji se solidarizirao ne sa katolikom, niti sa Hrvatom, niti sa Banjalučaninom, niti sa čovjekom Bosne i Hercegovine, nego sa čovjekom. Sa čovjekom. On je stao na stranu, definitivno stao na stranu svakog čovjeka. I nema toga čovjeka, člana ljudskog roda, koji nas ne bi obavezivo da se i mi stavimo stranu njegovu. Ako želimo biti vjerodostojni, ako želimo ispravno slaviti Božić. Ako kažemo da znamo ko smo, da smo vjerujući ljudi, to nas dodatno obavezuje. Biskupe, često čujemo da nam nedostaje dijaloga. Vas je Papa Ivan Pavao II. 1992. još imenovao članom Papinskog vijeća za dijalog sa nekršćanima. I to znate. Svi se jako dobro pamtimo vaše iznimne napore u tim ratnim godinama, pozive na mir, humanitarni rad, nakon toga podršku povratku, podršku obnovi. Kako danas ocjenjujete međureligijski dijalog u Bosni i Hercegovini? Ima li ga dovoljno i mogu li vjerske zajednice učiniti više kako bi nam svima bilo bolje i kako bismo mirnije živjeli? Drago mi je da se zanimate. To je vrlo jedan dragocjen i prijeko potreban segment našega življenja kao ljudi. Mi nismo solisti. Mi nismo stvoreni kao solisti. Mi smo plod altruizma, otvorenosti Boga stvoritelja. I zato smo poučeni da je Bog stvorio i vas, ne samo mene, nego i vas, i njega, i sve druge oko nas. On je ušao u dijalog sa svojim stvorenjem. To je Božić. I nas poučuju da i mi trebamo međusobno se prepoznavati kao njegova Božja ljubljena bića. Mi smo Božja ljubljena bića. I baš zato trebamo prepoznavati Božju sliku u svakom pored nas. Dijalog znači zajednički razgovor, evo neba i zemlje, stvoritelja i stvorenja. Razgovor stvorenja i stvorenja međusobno. Čovjeka sa čovjekom, naroda s narodom, civilizacije sa civilizacijom, kulture sa kulturom, države sa državom. Evo, to je dijalog. Kod nas u katoličkoj crkvi je dijalog u suvremenom svijetu, dakle, nezaobilazna zadaća. Zadaća, osobito prema dokumentama Drugog Vatikanskog koncila, koji je bio, kako znate, 60. godina prošlog stoljeća, i u dokumentima iza koncila, zapravo trajni zadatak i dijalog, razgovor unutar sami zajednica vjerski, dakle, vjernika sa vjernikom, župe sa župom, svećenika sa laikom, sa redovnikom, sa redovnicom, biskupa sa svećenicima, sa laicima, nekako. To je unutar crkve, a onda predstavnika crkve sa drugim ljudima, drugim kršćanskim zajednicama i nekršćanskim zajednicama i nevjerujućim ljudima i sa svim ljudima. Dakle, to je za nas zadaća, to je za nas obaveza. Za nas. E sad, za dijalog mora čovjek biti odgajan. Mora biti spreman da uđe u dijalog. Mora biti pošten, mora biti ustrajan. Mora biti dovoljno kadar da prihvati drugoga kao drugačijega. Sve to nije samo po sebi razumljivo. I baš zato dijalog uspijeva tamo gdje ima kako tako, bar minimalne spremnosti na obe strane. Na obe strane. Ima jedna poslovica, strana je to poslovica koja prevodi znači, ma teško je najboljem čovjeku živjeti u miru ako komšija neće. Ako komšija neće. Ako drugi kaže, za mene dijalog je ugrožavanje mene. Ja želim biti sam sa sobom. Jer on nema u sebi te kadrosti, te datosti da može izići iz sebe pa prihvatiti drugog drugačijega. A budućnosti ljudskog roda jest upravo u dijalogu. I kod nas, hvala Bogu da ima dijaloga. I dijaloga bi rekao,
puno više nekonvencionalnog dijaloga među običnim, tako sam kaže, takozvanim običnim ljudima, nego među onima koji se, ja preko nekih prave važni, i to, ali koji bi, od koji se očekuje i trebalo bi se očekivati da, da kako znaju više, da su poučeni više, da, su, da je neko investirao više u njih, da oni prednjače u toj nasušnoj potrebi, kako se to kaže, ljudskog roda, u međusobnom sporazumijevanju, u sagledavanju, koliko je moguće, zajednički približavanju gledišta, ako imamo različita gledišta, brat sa bratom ima, roditelji sa djecom imaju različita gledišta, a da, a kad je u pitanju opće dobro, neupitno opće dobro, ne samo moje malo dobro, vaše malo dobro, nego svih nas dobro, da, da tu, koliko je god moguće, usaglasimo stavove. Tu smo, ne samo u našu, kod nas u Bosni i Hercegovini, nego u cijeloj Evropi još, pa ne, ne kažem po cijelom svijetu, još uvijek analfabetisti nekako. Neš, i trebamo još puno, puno, puno govoriti. Ali kako rekao, ali neko ko zna više, treba povrti to neko je zna manje. I zato ja očekujem od sebe da ja budem prvi otvoren prema, prema drugome, drugačijim, da budem dovoljno širok i prema takozvanom konzervativnom i progresivnom, i prema muškoj, i prema ženskoj, i prema vjerniku, i prema nevjerniku, i prema crncu, prema bijelcu. Pokona moja mati mi znala reći, djeco, nek sam svijet živi, nek sam svijet živi, nek svi ljudi žive. Sve je Bog stvorio. Što bi ja sama živila? Pa ja, ja se radujem da, da i drugi žive, pa more, ako mogu pomoći drugima, pa rado ću to raditi. Ja ne moram dijeliti njegovo mišljenje. On ne vjeruje, on se ne moli Bogu, on je takav. Ali ako vidim da jedan čovjek je klonuo, da, da, da u porok pijanstva, ne znam čega, razbrkanosti i braka i obitelji i ne znam nija što se tiče posla, obaveze, ajmo pomoći. Dakle, neuka pouči, to je jedna dijela milosrđa kod nas, kršćana. Neuka pouči. Griješnika pokara, nemoj tako raditi. Vod računa. Nešto će reći ljudi i to, a što će reći Bog? A Bog odgovarati jednog dana svi. Za vaša nastojanja, pogotovo kada je u pitanju međureligijski dijalog, svjedoče i govore mnoge diplome, certifikati, zahvalnice ovdje na zidu. Ja sam neke osmotrio, pa ste svojevremeno proklamovani u Prometeja, duha, meni se naročito dopalo Mimar, Mira. Vi ste u ovoj godini na izmaku obilježili 50 godina službe. Šta vas je u ovih 5 decenija rukovodilo i na kraju održalo? Puno toga znate, pa vi ste baš... Obavili smo neku pripremu za ovaj razgovor. Znate, že, hvala vam velika, radujem se evo, vašim pitanjima. Pa ja bih rekao ovako, sve je milost Božja, sve je Božji dar. Sve je Božji dar. Moji su samo grijesi, to je moje. To jest neusklađenost mojih koraka sa Božim napucima. Trudio sam se da bude što više usklađenost. Ali kad ti se staviš s povjerenje u Božje ruke, kao što sam ja, evo, doista, i to je bila milost, Božji dar meni, onda ste ti neustrašljiv. To ti ne brineš se kada će biti sutra. Ti znaš da je Bog je sutra već budan kad se ti probudio. Ti si u njegove ruci, mi ne možemo ispasti iz njegove ruke. Samo moliš, Bože, prosvjetuj mi pamet da ja upoznam što mi je činiti svakog dana i daj mi snage da ja to uradim onako kako si to planirao. Sve ostalo je manje važno. Dakle, to pouzdanje, doista pouzdanje u Božje vodstvo u svom životu, to je i temelj, dakle, obiteljski, ali kasnije i kroz studiji, a i onda divni primjeri, mnogi ljudi oko mene i pogotovo sigurno velika ljubav na koju sam našao kod mnogi ljudi. Od naše domovine ovdje do biloga svijeta, kamo sam evo sticajem okolnosti, Božom providnošću, također se našao, pogotovo zadnji ovih 30 godina, 25, pogotovo nakon rata, gdje sam išao tražiti na sve strane, da kažem, evo, pitati što mi za vas nismo ljudi. Što nama fali u Bosni, jer da mi za vas nismo ljudi. I imali mogućnost da mi, mjesto ovoga kontroliranog kaosa u našoj zemlji, imamo pravne države. Možemo mi živjeti svoji sa svojima na svom. Mi želimo iste principe, iste vrijednosti koje vi ovdje zastupate u Evropi i Americi, zastupati također i provoditi u svojoj zemlji. Evo,
I naišao sam na puno razumijevanja, puno ljubavi i puno molitve kod dobri mnogi ljudi su prepoznali u meni također istomišljenika. Ja sam toliko radostan bio da sam potpuno nepoznate krajeve, potpuno nepoznate ljude, potpuno nepoznate asocijacije od jedan put našao na svome životnom putu koji su negdje čuli za mene i zašto ja se zalažem, pa su rekli ti si istomišljenik. To nisu ni katolici bili, to nisu bili niti, da kako, ni Hrvati, ni Banjalučani, niti iz Banja Luke, nešto najmanje. Imam ovdje, što sam kažel, ajde da se tako izrazim isto mišljenika, a imam, hvala da ga budu dovoljno. I to se čovjeka ne može ostaviti indiferentnim. Kad vidi koliko toga zajedničkoga ima među ljudima po bijelom svijetu, bez obzira na kako ja kažem, na naciju, na vjeru, na svjetonazor. Gdje je daleka Koreja? Evo, danas su meni došli ovdje Koreanci da mi dadnu, evo, i tamo su me zvali da ja tamo govorim njima kako mi to ovdje provodimo. Dakle, gdje je Koreja? Gdje je Južna Amerika? Gdje je Južna Afrika? Gdje je Sjeverna Amerika? Dakle, hoću reći, toliko toga ima zajedničkoga među nama ljudima da je ovo što nas razlika, to toliko sporedno, toliko sporedno. I čovjek se ne može ne radovati radi toga znanja i naravski da ne želim to znanje samo za sebe zadržati, nego želim to koliko je moguće učiniti plodnim i za moj životni ambijent. Jer sam ja najviše dužan za svoj rodni grad, za svoju biskupiju, za svoju domovinu ovdje. Ja sam prošao po svom svijetu i zadužio su me mnogi svojim iskustvom da ja to prenesem ovdje i da ja pokušam koliko je moguće usrećivati svoje Banjalučane ovdje. Nikako ne omaložavajući Saralije, Bože sačuvaj, odnosno druge dijelove i Bosne i Hercegovine i ne znam ja svijeta. Čovjek ima pravo voliti najprije svoju obitelj. Dakle, ali to, i svoju domovinu. Od toga nikako ne treba spriječiti da ne voli cijeli svijet. Ne voli cijeli svijet. Mi smo članovi jedne velike obitelji koja se zove ljudski rod. Pa smo malo manje obitelji, svoga naroda, su crkve, pa naroda, pa onda evo svoga kraja, pa svoje male obitelji, dakle smo ispod potekli. Biskupe, vi ste još prošle godine papi uputili molbu za umirovljenje. Evo, slušajući vas i svjedočeći energiji s kojom govorite i djelujete, ne sumnjamo da ćete i kao biskup u miru ostati pa možda jednako aktivni. A baš te znati želji moj, Bože. Pa... to nam je posao. Hvala vam, hvala vam. Čujte, ja mislim ovako, vjerojatno vi znate da je na drugom Vatikanskom koncilu između ostaloga donešena jedna preporuka da se također i biskupima, to je jednoj vrlo važnoj funkciji u crkvi, omogući da i oni postare svoje dane, da se malo povuku od te svoje velike obaveza i da se pripreme za smrt. Treba izdoći pre brže lice, treba malo srediti račune. Ne samo to radi njega samog dotičnog konkretno biskupa ili svećenika, nego i radi zajednice kojoj se on posvetio, u kojoj on ima jednu važnu ulogu. Zajednica ne bi trebala trpjeti radi bolesti, radi slabosti, radi nemogućnosti fizičke ili psihičke starijeg čovjeka. Ipak 175. godine, inače u civilstvu, u društvu, puno se radije ide, što se ono kaže, u mirovinu, da ne moraš imati obavezu nužno da radiš onaj posao koji si radio za kompjuter ili za strojem ili ne znam ja gdje. A tako i ovdje. Međutim, kao ja kao svećenik, odnosno kao biskup, kao čovjek vjere, ja nisam dispenziran i dalje da živim taj svoj Boži dar koji sam dobio i za opće dobro se može moliti, može raditi, može trpjeti, kako to znademo. Prema jednoj, drugoj, trećoj je tako dragocjeno ako čovjek ima iskrenu plemenitu nakanu da se proslavi Božje ime, da se izgrađuje, kako se kaže, Božje kraljevstvo, kraljevstvo Božje istine, Božje pravde, milosrđa, ljubavi, dobrote, afirmacije bogolikosti čovjeka. Evo, to je tajna Božića i to je tajna na koncu konca koju i kršćanstvo treba utjelovljivati jer vjeruje u utjelovljenoga Boga. Boga, kako rekao, koji je postao čovjekom, koji se solidarizirao sa čovjekom i kršćanstvo je tu da bude na strani čovjeka, ne katolika, nego čovjeka. Evo, to je poruka i biskupa, bio je on mirovini ili je još uvijek nemiran.
A što se mene tiče ovdje, sigurno sam, mi smo započeli, kako znate, prije nekoliko godina, evo dobio je također Svete Stolice zadatak da čuvenu nekadašnju opatiju Marija Zvijezda, trapističku, to je najveća opatija na svijetu, koju je izgrađivalo 16 ljudi iz 16 nacija evropski, bilo je i do 250. Ovdje stvorili su Banja Luku, Banja Luko, upravo ti trapisti, Banja Luka se ni za leka nije, nažalost, odužila tim izuzetnim svojim graditeljima, da tu ovaj centar koji smo osnovali sada uz pomoć Evropljana, Evropski centar za pomirenje, mir i etničku i međuvjersku suradnju, da taj centar, evo, što više rasplamsamo, to je da sačuvamo tu veliku baštinu, kulturnu, civilizacijsku i svaku vrstu drugu koja je itekako potrebna ovom gradu i ovoj zemlji, ali i da na temelju te baštine ponudimo sa mladim generacijama, uslovno i vama, i iz grada, iz ove zemlje, iz susjedstva, odnosno iz cijele Evrope, da kao mjesto susretišta, da kaže, čekaj malo, ajde, kad valjamo mi u tuđini, izgrađivati tuđinu, ajmo izgrađivati svoj rodni grad, svoju zemlju. Dakle, sigurno ću, ako Bog da, i dalje tu na temelju i svojih dosadašnjih koraka i mnogih veza koje sam sticajem okolnosti uspostavio, moći biti, vjerujem, od koristi i mome nasljedniku i svima mojim sugrađanima ovdje u biskupiji, u ovom gradu i ovoj zemlji. To raduje čuti. Evo, mi smo pred sam kraj našeg vrlo ugodnog razgovora i susreta. Svaki vaš odgovor je bio svojevrsna poruka za onog koji istinski želi da čuje, ali evo, ipak na samom kraju, zamolio bih vas za vašu ličnu poruku za sve one koji su u velikom i dubokom strahu zbog bilo čega, siromaštva, susreta sa teškim oboljenjem, gubitkom voljene osobe, da u ovim trenucima, danima Božića, ipak pronađu neko svjetlo. Želim vam od svega srca, ja bih rekao, u prvom redu izmoliti u molitvi, a molim svaki dan za sve vas, za sve ljude na svijetu, osobito ljude u tiskobama, psihičkim, fizičkim, duhovnim, duševnim, koji su daleko težim problemima nego ja osobno i svi mnogi oko mene, da nikad ne posumnjate da ste ljubljena stvorenja, voljena bića Božja. I da imate pravo nadati se unatoč određenog beznađa da Bog ima zadnju riječ kada je u pitanju tvoj život, vaš život. Da će nakon zemaljskog ovoga kratkoročnog života sigurno uslijediti onda vječni život. Mi smo za vječni život stvoreni. A mi dobijemo ovdje na zemlji godinu po godinu, kako to računamo ljudskim računanjem, da u tom vremenu malo, evo, pripremamo se svaki dan prelazak iz vremena. Ne znamo taj dan, ni čas, ni koja će godina biti zadnja naša, ali će sigurno jedna biti, jedan će dan biti zadnji za našu ovdje. Ali ne idemo u ništa bilo, nego prelazimo u ocean Božje ljubavi iz koje smo mi, samo jedna mala kap, ali ta kap se ulijeva u taj ocean. Ne u ništa bilo, nego u neizmjerno Božje milosti i ljubav. Želim vam od svega srca, svima vama koji slavite Božić po starom ili po novom, sada novom julijanskom i gregorijanskom kalendaru, a i svima vama koji službeno ne slavite Božić, a imate pravo na Božić, da vam Božićna radost bude prisutna u što većem broju i dana i iduće godine. Mi u godinu zovemo godina Gospodnja, godina spasenja 2023. Da vam bude što više mira u srcima vašim, u vašim obiteljima i u vašim komšilicima. I da svi zajedno i u ovoj zemlji doživimo puno više optimizma, puno više radosti, puno više razloga za utemeljenu nadu da će biti sve više života i ovdje u našoj sredini, da nećemo morati bježati s ove naše sredine ni pod tuđim pritiskom, niti vlastitom voljom, nego ćemo se zasukati rukave pa izgrađivati ovu zemlju tako Bogom danu, bogatu Božjim darovima, a nama danu za zadatak da je lijepo izgrađujemo i učinimo ugodnim za mnoge druge koji će nam doći, a mi ćemo još svoje srca primiti. Hvala vam od svega srca da ste poklonili toliko vremena da nas malo saslušate na našem zajedničkom razgovaranju ovdje. Vama velika hvala da ste došli do Banja Luke, da ste sa nama htjeli ovdje razgovarati. Bog vas blagoslovi vašem plemenitom radu. Radite jako dobar posao, ne samo za našu zemlju, nego za cijelu Evropu i za cijelo čovječanstvo.
I to je sigurno veliki Boži dar vama. Nadam se da znate taj dar činiti i da ćete odgovoriti sa svoje strane maksimalno odgovorno i savjesno. Hvala vam mnogo, biskupe Komarca, na ovim zaista divnim riječima upućenim i nama, posebice na ovoj vrlo, vrlo direktnoj poruci ne samo vjernicima, nego svim gledateljima i slušateljima Radio Televizije Bosne i Hercegovine. Ne sumnjamo da će u tim riječima pronaći neku utjehu i nadu. Hvala i vama mnogo što ste nas ugostili i što ste izdvojili vrijeme sa nas. Bog vas blagoslovio i one koji su vas poslali ovamo i učinio vas što plodnijima graditeljima bolje budućnosti naše zemlje. Naša zemlja ima pravo evo, imati buduće takve divne ljude. Radostan sam da sam doživio vas, mlade generacije koje tako krasno stasate i doprinosite konstruktivno ovoj zemlji. Nikad nisam sumnio da ima takvi, ali hvala Bogu, evo, ko mi je poslao vas, da podijelim malo s vama moju osobnu radost i vas. I naravno, u ime redakcije religijskog programa, na kraju ovdje još jedan put iz prostorija Banjalučke biskupije, čestit Božić svima koji slave, do nekog novog susreta u sklopu dijaloške emisije In Medias Res. Želimo mir i svako dobro. Doviđenja.